Dnevna nebeska mana, 11. rujna. Tko ne nosi svojega križa i ne ide za mnom, ne može biti moj učenik. Luka 14, redak 27. Komentar. Nositi Gospodinov križ zapravo znači vršiti očevu volju pod nepovoljnim okolnostima. Ovakav pravac donio mu je zavist, mržnju, zlobu, svađe, proganjanja i tako dalje. I to od strane onih koji su se smatrali Božjim narodom, ali za koje je naš Gospodin, koji čita njihova srca, objavio da su od svog oca đavla. S obzirom da mi hodimo istim uskim putem kojim je hodio i naš Gospodin, razumno je očekivati da će naš križ biti sličan njegovom. Protivljenja vršenju volje našeg Oca koji je na nebu. Protivljenja služenju njegovoj stvari i tome što puštamo da naše svjetlo svijetli, kako nas je naš učitelj i vođa uputio. Ponovno čitamo tekst. Tko ne nosi svojega križa i ne ide za mnom, ne može biti moj učenik. Luka 14, redak 27.